u ime Boga trojedinoga, u ime Isusa Krista koji je jači, vežem jakoga i ulazim u ovu kuću i plijenim sve pokujstvo i oružje u koje se jaki uzdao, te sve skupa podvrgavam križu Gospodinovu i stavljam sve skupa pod vlast i gospodstvo Isusovo. U ime Isusovo i po snazi Duha Božjega, prstom Božjim izgonim đavle, jer je zbilja došlo k nama kraljevstvo Božje. Neka dakle bježi odavde svaki zao duh, svaki đavolski utjecaj, bilo kakva protivna vlast. Neka ovdje od danas i zauvijek vlada i gospoduje samo sveto ime Isusovo, vlast Krista raspetoga i uskrsloga, koji je jedini vladar nad svim vladarima, jedini kralj nad kraljevima, jedini gospodin i gospodar nad svim